Dobar dan i dobrodošli na novo predavanje. Danas nastojim odgovoriti na pitanje zašto je mnogima tako teško, gotovo nemoguće, zauzeti se za sebe i svoja prava, dok im je puno lakše zauzeti se za prava drugih i boriti se za njih. Tu potrebu da u prvi plan stavim svijet i druge ljude, dok su moja osobnost i moje potrebe u drugom planu, ovdje zovem altruizam. Pitam se, postoji li povezanost između altruizma i autodestrukcije? Altruizam sam po sebi ne vodi u autodestrukciju. Zašto bi moja briga za drugoga značila moje uništenje? No ako altruizam povežem s fantazijom patnje, odnosno ako vjerujem da moja žrtva stvara promjenu u svijetu, autodestrukcija je neizbježna. Kao primjer osobe koja povezuje plemenitu ideju altruizma, brige za drugoga, sa idejom vlastite patnje, danas spominjem francusku filozofkinju Simone Weil. Plemenita ideja brige za drugoga, kod nje se posebno u drugoj polovici života, povezala sa idejom žrtve. Tako je Simone umrla od gladi, točnije od anoreksije, u svojoj 34. godini života. Zato danas spominjem i problem anoreksije kao vrstu autodestrukcije koja često završi tragično. Zašto je to tako? Altruizam, odnosno briga za drugoga, počinje odnosom osobe prema svijetu ili djeteta prema roditelju. Kao što već znamo iz prijašnjih predavanja, odnos djeteta i roditelja Heinz Kohut naziva takozvanim self-objektnim odnosom. Majka je djetetu njegov objekt sebstva, takozvani self-objekt, jer iz perspektive djeteta, baš kao iz perspektive majke, ne postoje psihološke granice koje ih dijele. Oni čine jednu cjelinu, a smisao te cjeline jest držati na okupu osobnost djeteta, baš kao i osobnost majke. Ono što roditelja čini objektom osobnosti jest potpuna posvećenost, nesebičnost i žrtva, odnosno volja i sposobnost roditelja da odustane od svojih potreba i posveti se potrebama svog djeteta. Odnos majke i djeteta nije i ne treba biti simetričan, odnosno recipročan. Dijete je dijelo majke. Majka sadržava dijete, a ne obratno. Majčina briga i empatija čine osobnost djeteta cjelovitim. Istu količinu empatije ne očekujemo od djeteta. No što kada roditelj nije sposoban biti objekt sebstva svom djetetu? Što kada dijete vidi svog roditelja depresivnog, umornog, u raspadu? Tada dijete odustaje od potrebe za podrškom roditelja, od njegove brige i posvećenosti. Dijete tada postaje roditeljem, preuzima njegovu ulogu. Ono svoju obitelj nastoji iscijeliti, izliječiti i spasiti. Dijete postaje objekt sebstva svom roditelju, što Kohut naziva obratni objekt sebstva. Drugim riječima, dijete koje u svojoj obitelji ili svijetu oko sebe ne vidi ideal požrtvovnosti i posvećenosti, pomalo preuzima funkciju ideala, te postaje posvećeno spasu drugih. Ono će pokušati spasiti svoje roditelje, a kada u tome ne uspije, htjet će spasiti čitav svijet. Takvo dijete ili odrasla osoba svoju osobnost organizira oko zadovoljenja potreba drugih, ali i oko poricanja vlastitih potreba. U svojoj fantaziji ta je osoba svemoćni iscijelitelj koji svojom žrtvom spašava svijet. Ako se prestane žrtvovati, tada više nije spasitelj. Njegov život više nema smisla, njegova se osobnost raspada. Životni cilj tako postaje spasiti majku, spasiti obitelj ili čak spasiti cijeli svijet. Mnogi psihoanalitičari tako tumače motivaciju za bavljanje psihoterapijom kao potisnutu potrebu da se spasi drugi čovjek. Neki su psihoterapeuti veoma rano naučili kako će svojom osobnosti spasiti roditelja. Srećom, tijekom vlastite analize, ta se spasiteljska potreba osvještava, dekonstruira
i postavlja na ljudsku mjeru. To znači kako drugog čovjeka ne mogu spasiti, ali mu mogu pomoći. Francuska filozofkinja Simone Weil tužan je primjer kako altruizam može završiti tragično. Osobnost Simone Weil može se jednom riječju opisati kao radikalni altruizam. Svoj je život ona posvetila aktivizmu, borbi protiv nepravde, promjeni društvenih i klasnih odnosa. Sudjelovala je u španjolskom građanskom ratu, te je radila u tvornicama automobila Renault, kako bi bolje razumjela položaj radničke klase. Sa svega 6 godina odbija jesti šećer, kako bi se solidarizirala sa vojskom na zapadnom bojištu. Sa 10 godina sebe proglašava boljševikom, a nekoliko godina kasnije uključuje se u radnički pokret. Postaje pacifistom, marksistom i sindikalnim aktivistom. Piše eseje i proglase koje Leon Trotski kritizira, ali ipak preuzima neke njene ideje. U proljeće 1937. doživljava vjersku ekstazu u mjestu poznatom po djelovanju svetog Franje Asiškog i tako počinje njena mistična faza. Pored katolicizma, zanima se i za staroegipatske i starogrčke misterije, Upanišade i Bhagavad Gita. Oko 1943. godine gotovo prestaje jesti u znak solidarnosti sa Francuzima koje je okupirala njemačka vojska. Ubrzo oboljeva od tuberkuloze, ali odbija liječenje uslijed svojih političkih stavova. Umire u engleskom sanatoriju u listopadu 1943. godine. Liječničko izvješće tvrdi kako je Simone Weil izmučila i ubila samu sebe time što je odbila uzimati hranu i lijekove u trenucima krize. U kakvom je kontekstu odrasla Simone Weil? Što znamo o njenom djetinjstvu? Njena je majka pokušala ubrzati intelektualni razvoj i odrastanje svoje kćeri, time što je iz njihovog pariškog stana izbacila sve igračke. Tako je Simone već sa 5 godina čitala grčke i latinske tekstove u originalu. Pored toga, majka je imala fobiju od zaraze, pa njenu kćer nitko nije smio dotaknuti ni poljubiti. Simone je to shvatila kao oblik zapuštanja ili nebrige. Zajedno s bratom, Simone je znala zimi bosa hodati Parizom kako bi svijet vidio nebrigu njenih roditelja. Često je govorila kako je za njene probleme sa prehranom kriva njena majka, jer je u majčinom mlijeku bio otrov. Vjerujem kako je Simone preuzela ulogu roditelja, jer u svojoj obitelji nije vidjela ideal požrtvovnosti i brige. Zato je sama otjelovila požrtvovnost i brigu. Ideja kako dijete može spasiti roditelje, a kasnije i čitav svijet, pripada grupi takozvanih velebnih fantazija. Kao što već znamo, mnogi velebne fantazije vide kao oblik narcizma. Međutim, u svakoj fantaziji postoji i zrnce istine. Svaki spasitelj zaista svojom žrtvom drži obitelj na okupu. Bez njega se roditelji i njihov odnos raspadaju na dijelove. Nažalost, velebne se fantazije često ne osvijeste, ne dekonstruiraju. Tako osoba, većinom nesvjesno, vjeruje kako zaista posjeduje spasiteljsku moć i kako je njeno poslanje spas svijeta. Poznajem osobe koje svakodnevno šalju pozitivne vibracije u područje potresa ili neke druge katastrofe. Taj oblik magičnog mišljenja povezuje altruizam, narcizam i psihozu. Ta se osoba osjeća cjelovito i živo tek kada spašava. To mogu biti životinje, priroda ili ljudi od kojih su svi digli ruke, narkomani ili alkoholičari. Pitam se, što razlikuje zdravi altruizam od onog magičnog, velebnog ili narcističkog? Osoba koja stvarno želi pomoći alkoholičaru ili narkomanu prvo će godinama studirati i proučavati taj psihološki problem. S druge strane, osoba sklona magičnom mišljenju
vjeruje kako će sama njena osobnost i prisutnost stvoriti promjenu. Tada nije potrebno razumjeti problem, dovoljno se žrtvovati. Ukratko, kod zdravog altruizma osjećam se cjelovito kada druge činim sretnjima. Kod patološkog altruizma osjećam se cjelovito kada patim. Jedan od načina kako osoba svojom žrtvom spašava svijet jest i gladovanje, taj česti oblik asketizma. Trošiti hranu, vodu i zrak, oblik je sebičnosti. Posve nesebična osoba treba davati, ali ne i primati. Anoreksija je oblik radikalnog davanja, kada se potrebe svijeta stave ispred vlastitih potreba. Vjerujem kako je baš anoreksija, taj radikalni oblik žrtve, bio uzrokom smrti Simone Weil. Što je anoreksija? Vjerujem kako se anoreksija gradi oko fantazije, kako ću biti bolja osoba ako se pročistim od svojih potreba. Ako spasitelj svoju osobnost organizira oko davanja, tada uzimanje znači prekid spasiteljske fantazije. Slijedi raspad osobnosti, što je sudbina gora od smrti. Zato se od te uloge ne smije odustati ni po cijenu života. Ta je fantazija uvijek velebna, grandiozna, pa govorim o takozvanom moralnom narcizmu. Fantaziji kako sam baš ja jedina moralna osoba na svijetu i kako baš ja svojom dobrotom držim svijet na okupu. No i ovdje postoji zrnce istine. U djetinjstvu ta je osoba zaista bila zapuštana ili zlostavljana. Iskustvo takvog djeteta je spoznaja posve realna kako u svijetu ne postoji dobar čovjek, nema empatije ili razumijevanja. Kako bi zadržalo ideju brige i dobrote u svijetu zla, dijete postaje radikalno dobrim, čak i po cijenu vlastitog života. Anoreksija je tako pokušaj održanja ideje žrtvovanja u svijetu koji se nikada ne bi žrtvovao. Ideju kako svijet na okupu drže dobri ljudi otkrivamo u židovskom Talmudu. Tako židovi vjeruju kako svijet na okupu drže 36 pravednika koji su u svakom trenutku negdje među nama, iako nitko ne zna tko su oni, pa čak ni oni sami. To su takozvani Vav Lamedi, što na židovskom znači broj 36. Slično tome njemački filozof Martin Heidegger tvrdi da je druga riječ za bitak zapravo briga, na njemačkom Sorge. Sada razumijemo zašto je nemoguće autodestruktivnu osobu na bilo koji način odgovoriti od vlastite žrtve. Baš kao i anorektičnu osobu od gladovanja. Gladovanje je njena prava osobnost. Asketizam je sve što ima. Čak i da je prisilno hranimo, ubrzo bi našla nove oblike žrtve i patnje. Možda i teže od prethodnih. Da ponovim, ja vjerujem kako u svijetu autodestruktivne ili anoreksične osobe nema dobrih ljudi. Pa ako se njena dobrota ugasi, svijet se raspada. Taj je stav posve razuman, oblikovan na temelju prošlih iskustava. Ne možemo reći kako su ta iskustva pogrešna, kako u svijetu te osobe ima dobrih ljudi. Suvremena psihoanaliza, kao dubinska psihoterapija, nastoji ispuniti temeljnu prazninu u samoj jezgri osobnosti, a to je nedostatak drugoga. Iskustvo drugosti spoznaja druge osobe koja brine. Ovdje se postiže uživljavanjem u svijet klijenta, odnosno empatijom. Klijentovo iskustvo s drugim ljudima ograničeno je na ljude koji vode, koji savjetuju ili koji mijenjaju ponašanje. Nedostaje iskustvo osobe koja brine, odnosno koja nastoji razumjeti. Anoreksična osoba često pruža otpor spoznaji da osim nje na svijetu postoji i druga dobra osoba. Naime, ta spoznaja ruši njenu velebnu fantaziju osobe koja pomaže svima, a njoj nitko. Na razne će načine ona dokazivati kako analitičar ne brine, kako mu nije stalo, kako je motiviran zaradom i slično. Tek kada se klijent uvjeri da je analitičar zaista brižna osoba koja nastoji shvatiti,
on može napustiti svoje uzvišeno mjesto jedine moralne osobe. Nažalost, mnoge škole psihoterapije zanemaruju važnost iskrene brige. One u prvi plan stavljaju znanje i vještinu, tehniku. No samo izravno iskustvo, osobni susret sa čovjekom koji brine, koji je u stanju sebe staviti u drugi plan, može pomoći klijentu. Ono čega u djetinjstvu nije bilo, iskustva pažnje, brige, razumijevanja, sada se može nadoknaditi. Susret s drugom osobom čini velebnu fantaziju posve nepotrebnom. Time nestaju i simptomi koji tu fantaziju prate. Autodestrukcija i anoreksija. Na mjesto fantazije dolaze odnosi i osjećaji. Na kraju sjetimo se riječi Simone Weil. Pokloniti nekome pažnju najveći je i najljepši oblik darežljivosti. Lijepi pozdrav i hvala na toj pažnji.